Moje ime je Sanja Radman, izvanredna sam profesorica, radim na Agronomskom fakultetu u Zagrebu, u Zavodu za povrćarstvo gdje se mi trenutačno i nalazimo. Ovo su zaštićeni prostori, odnosno jedan od zaštićenih prostora gdje se bavimo uzgojem povrća, ljekovitog i aromatičnog bilja. Proljeće je vrijeme sjetve i uzgoja povrća, tako da će to i biti današnja tema. Nešto ćemo naučiti oko toga koje vrste povrća bolje direktno sijati, koje se uzgajaju presadnice, što je pikiranje, što je kaljenje presadnica i zašto su oni bolji u odnosu na izravnu sjetvu. Pa evo, tu su i primjeri sjemena nekih povrtnih vrsta. Kao što se vidi, razlikuju se morfološki, što znači po nekim vanjskim karakteristikama, što onda i uvjetuje konkretnu dubinu sjetve. Prvi primjer je graška. Grašak se sije u rano proljeće, sije se direktno. Što znači direktno? To znači da ga sijemo na stalno mjesto i konkretno tu naravno ne uzgajamo presadnice. Drugi primjer je celer. Kod celera je jedna specifična situacija, a to je da je puno bolje proizvoditi presadnice nego direktno sijati iz razloga jer kao što se ovdje vidi i uspoređuje sa drugim sjemenom, celer prije svega ima jako sitno sjeme, pa onda puno lakše i puno je manji utrošak sjemena kada se proizvode presadnice. Drugi problem kod celera je što je jako duga vegetacija, pa onda uzgojem presadnicama nekako racionaliziramo taj uzgoj na otvorenom i problem kod izravne sjetve je to što kod celera može doći do prijevremene cvatnje što nam nikako nije poželjno. Drugi primjer je mrkva koja se sije direktno na stalno mjesto, dakle ne proizvode se presadnice, isto tako i špinat, isto tako i cikla i blitva. Ovaj primjer sjemena koje je ovako malo drugačijeg oblika zove se klupko, što znači da kada posijemo ciklu ili blitvu van na otvorenom, iz jednog sjemena će najčešće izaći više biljaka, zato se u nekoj fazi kada biljčice narastu provodi prorjeđivanje. Ovo je primjer krupnijeg sjemena kod tikvenjača, koje se isto siju na otvorenom, no međutim u novije vrijeme češće se čak i proizvode presadnice. A sada priča o presadnicama. Što su one? Dakle, to su vegetativne sadnice najčešće plodovitog povrća. Kako je to plodovito? Dakle, to je ono koje, kao što sam naziv govori, konzumiramo radi plodova. Primjer je paprika, primjer je rajčica, primjer je patliđan. I zašto se proizvode presadnice? Dakle, presadnice se proizvode iz razloga jer su to najčešće i jesu toploljubljive biljke, što znači da se kasnije sade na otvoreno i ako bi ih direktno sijali van bez da proizvodimo presadnice, ne bi sigurno uspjele dospjeti u tehnološku zrelost i ne bi proizveli znači plodove kakve bismo htjeli. Ono što je bitno u uzgoju tih presadnica je jedan zahvat koji se zove pikiranje, a to je presađivanje mladih biljaka u fazi kotiledona ili prvih pravih listova iz jednog područja i supstrata u drugo gdje imaju veći prostor. Kod pikiranja se koriste najčešće različiti kontejneri koji su i dostupni na tržištu sa različitim brojem lončića. Dakle, ovo se zovu lončići koji imaju različit volumen supstrata ovisno o presadnici, odnosno ovisno o biljnoj vrsti. Pa ćemo onda u kontejnere sa manjim brojem lončića, odnosno većeg volumena, pikirati konkretno rajčicu. U ove kontejnere sa većim brojem lončića, znači sa nešto manjim razmacima, manjeg volumena supstrata ćemo papriku, pa onda salatu i u ove ćemo sijati kupus. U ove dakle kontejnere sa većim brojem lončića, sa
manjim razmakom između biljaka se siju kupusnjače. Kod kupusnjača se konkretno ne provodi pikiranje, isto tako i kod tikvenjača ili salata koje se u novije vrijeme sve češće uzgajaju iz presadnica, zato jer su osjetljive na taj zahvat pikiranja, odnosno čupanja i presađivanja, jer može doći do oštećivanja korijena. Kao što sam rekla, presadnice plodovitog povrća se u pravilu uvijek pikiraju i sad postavlja se pitanje zašto, jer je to ipak neki zahvat koji zahtijeva dodatni rad i ručni rad i u većini slučajeva dodatne kontejnere. To se provodi zato jer na taj način presadnica doživi kratkotrajni stres koji je pozitivan. Dakle, taj stres nije negativan, nego potiče biljku da više raste u širinu i da se ne izdužuje. Jer u uvjetima nedostatka svjetla, kao što je u zaštićenim prostorima gdje se presadnice proizvode, u pravilu je manje svjetla i presadnice u tom slučaju da bi u potrazi za svjetlom se jako izdužuju i one u takvim slučajevima postaju krhke. Drugi razlog je što kod čupanja, dakle pikiranja i presađivanja tih presadnica iz jednog područja rasta u drugo, dolazi do minimalnog oštećenja korijena, što onda potiče biljku da razvija postrano korijenje i ona je kasnije, dakle ta presadnica kada se sadi na otvoreno, puno otpornija, puno ranije dospijeva u tehnološku zrelost i u pravilu su onda takve biljke bolje. Sjeme koje koristimo znači može biti komercijalno koje se kupi na tržištu, ali isto tako možemo i koristiti neko naše vlastito sjeme. U tom slučaju postavlja se pitanje da li je to sjeme klijavo ili ne. Isto tako ne znamo kod neke razmjene da li je to sjeme već možda prestaro ili nije, jer svaka vrsta ima različito razdoblje trajanja klijavosti kada govorimo o sjemenu. Na koji način najjednostavnije možemo provjeriti klijavost? Ovdje je primjer jedne petrijevke, dakle staklene posude u koju se jednostavno može staviti kuhinski ručnik natopljen vodom i na taj kuhinski ručnik, ja ću sad pokazati primjer s ovim krupnijim sjemenom, ali naravno tako ide sa sitnijim sjemenem, se postave sjemenke. Ono što je jako bitno je da to bude pravilno raspoređeno, jer na taj način mi puno bolje možemo pratiti klijavost i neće doći do toga da nećemo znati koje je sjeme recimo možda propalo, što se može desiti u procesu praćenja klijavosti. Najčešće stane negdje 20-ak sjemenki, ovisno naravno o biljnoj vrsti koliko su sjemenke velike, i redovito moramo zalijevati da bi sjemenka imala dovoljno vlažnosti da bi mogla niknuti. Jer uvjeti koji su bitni za nicanje sjemena su takozvani abiotički čimbenici, dakle prije svega vlaga koja je najvažniji preduvjet klijanja, jer ukoliko nema vlage sjeme definitivno neće krenuti sa nicanjem. Nakon toga svjetlo i toplina. Dobro bi bilo kada bi se ta petrijevka ili bilo koja druga posuda koju koristimo na neki način zatvorila, da se čuva vlaga i da ne dođe do isušivanja. Jer ukoliko dođe do isušivanja možda ćemo imati krivi zaključak da sjeme nije klijavo, a u biti samo nije imalo dovoljno vlage da krene s nicanjem. U ovoj fazi kada ispitujemo klijavost naravno nije potrebno supstrat. Zašto? Zato jer sjemenka već u sebi ima hranivo staniče koje znači u ovoj prvoj fazi rasta do prvih pravih listova omogućuje da biljka ima dovoljno hrane da bi mogla rasti, a kasnije onda naravno kad krenu prvi pravi listovi kreće proces fotosinteze, onda je to malo kompleksnije. Koliko ćemo sjemenke staviti na naklijavanje naravno ovisi o tome, kao što sam rekla, koliko nam je prostor u toj petrijevki ili posudi koju koristimo za naklijavanje, ali uvijek je dobro da znamo koliko to je da bi na kraju mogli izračunati postotak klijavosti. Naravno ako stavimo 100 sjemenki i 70 ih nikne, to je 70%, ali isto tako možemo baratati bilo kojom drugom brojkom da ćemo na kraju moći izračunati postotak klijavosti. Za povrtne vrste očekuje se negdje 90% da će biti u redu klijavost, osim apijace, to su vrste poput mrkve, peršina, celara koji imaju nešto manji postotak klijavosti. I sada što u slučaju ako nam postotak klijavosti nije zadovoljavajući, znači ako je ispod tog postotka koji mi očekujemo 90, 80 ili niže, naravno to ne znači da mi to sjeme ne možemo koristiti, dapače možemo, jer vjerojatno klijavost iduće godine bude još lošija, ali u tom slučaju onda moramo kod sjetve povećati količinu sjemena i nešto više posijati. U pravilu kod sjetve na otvoreno
otvoreno uvijek bi bilo dobro povećati barem za 10%, da smo sigurni da će to sjeme niknuti. Jer ovi, ajmo reći, idealni, optimalni uvjeti klijanja sigurno neće biti takvi vani na otvorenom i u polju, jer nema takvih uvjeta, nema optimalnih uvjeta, drugačije su temperature, posebice utjecaj tla, može doći do razvoja pokorice, tako da u svakom slučaju na otvoreno, kada pričamo o direktnoj sjetvi, uvijek je dobro povećati malu količinu sjemena. Ovdje se nalaze presadnice rajčice koje su spremne za pikiranje, odnosno presađivanje iz ovog gustog sklopa, dakle na način da se presadnica jednostavno čupa van, naravno da se pritom vodi računa da se ona ne ošteti, i ona se onda kasnije presađuje, dakle pikira u prostor gdje ima puno više mjesta. Ovo minimalno neko oštećenje korijena je pozitivno jer kasnije potiče razvoj adventivnog korijenja i na taj način presadnica bude čvršća. Naravno da se hobistički mogu koristiti i neki drugi ili lončići ili neke čaše, no međutim ovi kontejneri su vrlo praktični jer se mogu koristiti više puta. Naravno, jako je bitno da se iz sezone u sezonu dobro očiste i steriliziraju, ali njihova je prednost u tome što je razmak tih presadnica isti i na taj način je onda presadnica puno kvalitetnija kada se sadi na otvorenom. Koliko traje uzgoj tih presadnica, naravno ovisi o svakoj pojedinačnoj povrtnoj vrsti, pa konkretnije plodovito povrće, dakle rajčica i paprika, se uzgajaju puno duže nego salata. Salati treba nekih 30 dana, dok recimo rajčici i papriki treba recimo i do 3 mjeseca kada je spremna za sadnju na otvorenom. Kao što sam i prije već rekla, to su toploljubljive biljne vrste, dakle kod sadnje na otvoreno je jako bitno da nema opasnosti od kasnih proljetnih mrazeva, ali je isto bitno i prilagodba tih presadnica na sadnju na otvorenom. Ovdje gdje se mi nalazimo je zaštićeni prostor gdje su optimalni uvjeti rasta. Ono što u odnosu na sadnju na otvorenom može biti različito je uvjeti na otvorenom, odnosno dnevne i noćne temperature. Zbog toga je potrebno prilagoditi kroz provjetravanje zaštićenog prostora takozvano kaljenje presadnica, dakle to je prilagodba presadnica na sadnju na otvorenom. Isto tako kod same sadnje na otvoreno bi bilo dobro da se ovaj supstrat u kontejneru ne zalijeva. Zašto? Zato jer, evo primjer ovdje sada, to je dosta vlažan supstrat, naravno ovo je tek odrađeno pikiranje. Kada je prevlažan supstrat, teško se odvaja presadnica s grudom supstrata, doći će do toga da gruda supstrata jednostavno se raspadne, što nije dobro jer onda takva presadnica izloženija nekim negativnim vremenskim uvjetima. Drugi problem je što ako je supstrat vlažniji u odnosu na tlo vani, doći će do toga da voda iz supstrata ide u tlo, a ne obrnuto što je nama cilj. Ovaj primjer presadnica su presadnice uzgojene iz sjemena, međutim postoji primjer i presadnica koje su vegetativno nastale, a to je primjer kod batata. Batat se u narodu zove slatki krumpir, iako to nije slatki krumpir i treba razlikovati krumpir koji mi inače konzumiramo od ovog batata. Različite su porodice. Krumpir je porodica solanace kao što su nam rajčica, paprika i patliđan, dok je ovo porodica slakova, convolvulace, i uzgaja se iz vegetativno uzgojenih presadnica. Na koji način? Tako da se ovi korijenovi stave na naklijavanje u supstrat i iz spavajućih pupova koji se tu lijepo vide izlaze presadnice. Te presadnice u nekoj fazi veće nego sada kao što su ovdje jednostavno se otrgnu iz tog korijena i stavljaju se u supstrat gdje se onda dalje ukorjenjuju i spremne presadnice sade se na otvoreno. Znači presadnice mogu biti uzgojene iz vegetativnih dijelova biljke, ali najčešće ono što mi uzgajamo je i generativni, odnosno sjetvom sjemena.